Mi nastavljamo o ovoj temi. S nama je saborski zastupnik SDP-a Mišo Krstičević. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i poštovanje. Bilo je jučer prilično vatreno između i vas osobno, ali i oporbe u cijelosti premijera. Rasprava je trebala biti o novoj ministrici, međutim, naravno, nije se mogla izbjeći ova vruća tema afere Beroš, što je premijera prilično naljutilo. Pa dobro, premijer ima jako puno iskustva sa smjenjivanjem ministara koje je on imenovao, ali međutim, jučer je ova rana koju je zadobio smjenjivanje ministra za odnosno uhićenjem se pokazala jako duboka i to je se manifestiralo prema vanka njegovim načinom ponašanja i kažem opet, ono, toliko arogantan stav o ovoj temi zapravo pokazuje da njega to i značajno boli. Jer gledajte jednu stvar, kad HDZ imenuje ministre, onda oni vrlo često ispunjavaju neku regionalnu kvotu, uzmu tamo nekakvu gospođu ministarku ili ministra iz Slavonije i kad on ode, nije to toliko značajno. Međutim, kad ti ode, odnosno biva uhapšen ministar zdravstva, to te itekako boli. To je itekoliko značajno koliko god on to htio izbanalizirati i relativizirati, što je jučer cijelo vrijeme pokušavao. Znate, ono, a mi dobro, jesmo korumpirani, ali i drugi su. Dobro, on kaže da je fokus, mislim, barem je tako ostavljao dojam u javnosti, ova afera, kaže, je najteže njemu pala, ali idemo dalje. Dakle, rekao je i optužio oporbu da ih uopće ne zanima ni nova ministrica, ni ono što će se sada poduzimati u resoru zdravstva. Čuli smo i vi ste slušali jučer buduću ministricu i danas je dala neke izjave. Imate li vi od nje neka očekivanja, jer primjerice vaše kolege iz Možda kažu da će ona biti nemoćna jer je cijeli sustav toliko okoštao i toliko je postavljen na krivim osnovama da se ona neće moći boriti sama protiv tog sustava. Pa gledajte, meni je kao liječniku i kao političaru i kao građanin ove Hrvatske cilj što bolja javna zdravstvena zaštita. Međutim, ono što će ministrici trebati u narednom razdoblju, koji neće biti malo, pazite, njen mandat od danas pa do premdjevane kraja ove vlade je značajan. Znači, primarno treba hrabrost. Hrabrost da odluči, jer ona stvarno želi snažno javno zdravstvo ili ona želi nastaviti putem Vilija Beroša i dosadašnjeg HDZ-a privatizacije ili semi privatizacije javnog zdravstva. U državi koja se s pravom ponosi Andrijom Štamparom, mi danas jedno što imamo na ŠT su štampana slova na ordinacijama obiteljskih liječnika, ne ulazite bez poziva. To je ono što je ostalo od javnog zdravstva. To je sramota za naš zdravstveni sustav i tu ima jako puno prostora. I ministrici, znači za sad treba hrabrost da odluči želi li ići putem jačanja javnog zdravstva. A to se može napraviti. A za te stvari je, ja sam jučer postavio dva pitanja. Šta treba popraviti? Je li samo upravljanje ili veća financijalizacija, odnosno više izdvajanje novca za javno zdravstvo? Nisam dobio odgovor na to. Ali gledajte, pokazatelji su vrlo jasni, ispričavam se. Da, Republika Hrvatska. Možemo nastaviti u svakom slučaju, da. Jer bi sada htjeli otići u živo. Premijer daje izjavu, naravno bit će vjerojatno komentara i prigode da ga se pita i oko ovog pitanja. Poslušajmo. Vidjeli smo i čuli premijera Plenkovića, komentirao je niz aktualnih tema, u svakom slučaju je događaja na kojem su bili i on sa svojim najbližim suradnicima, obnova zgrade Ministarstva vanjskih i europskih poslova. Malo je bio škrti kada je u pitanju njegov bivši ministar zdravstva Vili Beroš, koji znamo od ponedjeljka je na slobodi. S nama je saborski zastupnik SDP-a Mišo Krstičević, pa ćemo nastaviti upravo temu o posrnulom javnom zdravstvu. Počeli ste pričati i o toj problematici i htjela sam zapravo pitati koliko su vaše onda očekivanja uopće od nove ministrice, odnosno djeluje li ona vama da će zaista sada promijeniti neke trendove koje očito postoje u hrvatskom zdravstvenom sustavu? Pa teško je to u koštalim strukturama HDZ-a promijeniti, međutim pitanje je samo njene intencije, što sam rekao uvodno, i hrabrosti. Ako bude zapravo htjela izgraditi snažno javno zdravstvo, ono na koje Hrvatska s pravom bi trebala kao zemlja Andrija Štampara se ponositi, onda za to ima i vremena, a ima i sredstava. Ali ono što bi mi morali shvatiti, da nije samo problem upravljanja hrvatskog zdravstva, ali ako pogledamo pokazatelje, onda vidimo da Slovenija ima duplo veće izdvajanje per capita za zdravstveni sustav. Europska unija 3,5 puta veće, a Njemačka 5 puta. E sad, sve da mi imamo 5 puta veće izdvajanje za zdravstveni sustav, sa ovakvim HDZ-ovim upravljanjem ne bi mi dostigli njemačku razinu zdravstvenog sustava. A s druge strane, kad već o korupciji govorimo, sve da našim zdravstvenim sustavom upravlja gospođa Kovesi,
ne bi bilo to na razini njemačkog zdravstvenog sustava. Tako treba shvatiti dvije stvari. Upravljanje i veće izdvajanje. Danas imamo zapravo značajno izdvajanje poslodavaca za zdravstveni sustav. A treba donijeti političku odluku koja će se reći da mi iz drugih poreznih prihoda želimo više izdvajati za zdravstvo. Jer šta je nama danas prioritet odnosno na zdravlje naših građana? Ja mislim da ne bi trebalo biti ništa. E ako se tako postavi gospođa Hristić, onda možda i generira neke uspjehe. Evo nek krene od domova zdravlja. Pa danas su domovi zdravlja, znači u državi Andrije Štampara, mjesta u koje ne idete po zdravlje, nego idete po uputnicu, da bi onda išli u bolnice i tercijalne centre. Evo to ljudi žele. U tim domovima zdravlja dođu po svoje zdravlje. Dobro, bivši ministar Beroš je najavio tu zapravo i počeo provoditi neku reorganizaciju, odnosno jačanje primarne zdravstvene zaštite, u tom smislu onda jačanja i domova zdravlja, iako je problem na što upozoravaju vaše kolege iz obiteljske medicine, da je sve manje zainteresiranih za specijalizaciju. Dakle, imamo jedan veliki odljev liječnika koji odlaze u mirovine, a da se na njihova mjesta ne pojavljuju novi liječnici. Pa da, znači kada se krajem 80. godina počelo podfinancirati zdravstvo, onda su 90. dočekane u lošem sustavu primarne zdravstvene zaštite. I onda su veliki kapitalistički igrači došli na ideju, a on mi to privatizirati pa će nam svi aplaudirati. Tako operira kapital. Podfinanciraj, učini da ljudi budu nezadovoljni i onda privatiziraj. E to se dogodilo s primarnim zdravstvenim sustavom, što je katastrofa i danas je izgeneriralo katastrofu. Mi vidimo danas tolike disproporcije, čak i po pitanju liječnika. U velikim bolnicama sa renomiranim imenom, imate zapravo više specijalista nego što je potrebno. U manje atraktivnim sredinama, u manje renomiranim bolnicama, da ne govorim na otocima i u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, nemate dovoljno liječnika. Šta je to pokazati onome ko želi vidjeti pravo stanje stvari? Da tržište nikako nije dobar planer. Zato bilo kakva centralizacija po pitanju zdravstva je dobar korak. Razumijete? Planiranje je temelj kvalitetnih zdravstvenih sustava. A to nama treba. A ne liberalizacija kako smo gledali svo ovo vrijeme i guranje to na periferiju. Ne, to nam neće pomoći. To nas je upropastilo. Dobro, s druge strane, koliko novca, kažu dobri poznavatelji tog sustava, u zdravstvu ima, ali curi na sve strane. Vidimo i da je državna revizija premijera doduše sad kao prvu zadaću, jednu od prvih zadaća budućoj ministrici je rekao da napravi reviziju sustava javne nabave u zdravstvu. Međutim, i sama državna revizija je već pokazala da postoje neke anomalije, odnosno da taj odljev novca treba bolje kontrolirati, da tu je bilo jako puno izravnih pogodbi, jednostavnih javnih nabava, da se tu očito pogodovalo i da se to nije očito dobro ni kontroliralo. U tom smislu, kako gledate na ovo što je najavila danas ministrica, buduća ministrica, dakle, tu reviziju javnih nabava, način na koji se zapravo upravljalo novcem, je li tu bilo suspektnih pogodovanja i slično? Hoće li to nečem rezultirati? Jasno, kad sam rekao da ministrici kojoj, by the way, želim sreću u upravljanju našim zdravstvenim sustavom, će trebati hrabrosti, jedan od tih aspekata hrabrosti će treba biti da zaboravi šta joj premijer govori. To je malo teško. Dobro. Ali upravo ovo, njegovo inzistiranje da se provede istraga o svim tim nabavama je relativiziranje toga da je ministar zdravstva u jednoj državi uhvaćen radi toga što je krao od zdravlja ljudi. To je duboka rana koju on itekako osjeća i sad želi napraviti sve da relativizira. Gospođa Hrstić, nek prvo riješi probleme i funkcioniranje domova zdravlja, kao što sam rekao. Da ne budu mjesta gdje dolazimo po uputnicu, nego po zdravlje. Nek to bude prvi korak. A ovo nek se odvija sa strane. Pa nije ona mali Turudić u zdravstvenom sustavu pa da je to primat. Zdravstvo ima puno većih problema od te korupcije. Ali gledajte jednu stvar. Sve da se ova korupcija i ne događa, zdravstvo ne bi bilo po ovome modelu upravljanja dobro. Ne bi sa njim bili zadovoljni, ne bi imali neke ekstremno bolje pokazatelje, statistički govoreći, ishoda liječenja u našem zdravstvenom sustavu. Ne bi. Ali itekako da je ta korupcija koja je nekad bila samo moralni problem, danas je postala politički. To se jučer manifestiralo na ovoj sjednici Odbora za zdravstvo. Jer ne možemo raspravljati o tome kako ti domovi zdravlja ne funkcioniraju, nego raspravljamo o tome kako se krade. E to je problem korupcije i zdravstvenog sustava. Gdje se ona još manifestira? Pa jasno da se manifestira u tim javnim nabavama. Ja to svaki dan osjećam radeći svoj posao. U kirurškoj sali
imate neke instrumentari koji koristite na svakoj operaciji koji se koristi zadnjih 10-20 godina. I on je vrlo jeftin, jednostavan, ali relativno i nefunkcionalan nakon toliko godina. E, dobiti te, recimo, iglodržače koji se pohabali nakon 20 godina, ali oni koštaju do 100 eura, e, to baš ne možete. Ali dobiti nešto što košta nekoliko miliona, neovisno o tome hoćete li to koristiti ili nećete koristiti, e, to može. Znate zašto? Zato što oni posrednici koji dobavljaju tu opremu, zajedno u dilovima sa ministrima i ostalim akterima koji su sudjeluju nabavi, tu trpaju lovu za sebe. E, to vam je najplastičniji primjer kako funkcionira korupcija u javnoj nabavi u zdravstvu. Pokušalo se sa objedinjenom javnom nabavom smanjiti razinu korupcije. A vidjeli ste kako je farmaceutska industrija i ovi posrednici to na brzinu iskakirali i našli prostor za sebe. Amo mi, za početak gledaj kako ćemo izbaciti te posrednike iz postupaka javne nabave. I druga stvar, postoje neke stvari koje mi pa kao država možemo proizvoditi, a znamo da se jako puno koriste u zdravstvu. Evo, nakon to budu prva dva cilja. Evo, ministrici, ako ima hrabrost, ne krene u tom smjeru. Dobro, s druge strane, ono što se pojavilo kao također problem je ta nekakva dopunski rad, odnosno rad između u javnim bolnicama, u javnim zdravstvenim ustanovama i privatnoj praksi. Kako gledate na rješenje tog problema? Ministrica najavljuje novi pravilnik, iako pravilnik već postoji. Samo je pitanje da li se po njemu postupa. Evo, prije vas je ovdje gostovao i predsjednik Hrvatske liječničke komore koji kaže da zapravo mu nije jasno zašto bi se donosio novi pravilnik, kada je moguće staviti nekakav i urediti cijeli taj sustav dopunskog rada i po postojećem pravilniku. A gledajte, to je defokusiranje sa pravih tema pod broj 1. Pod broj 2, postoje danas ljudi, nažalost, koji misle da je rješenje privatno zdravstvo. Ali isto tako postoje i značajni pokazatelj da je to privatno zdravstvo čak i generiralo probleme. I u tom smislu, zapletati se u mjere, birokratske mjere, kako riješiti ove probleme koji, nazovimo to, tište neke ljude. Znate zašto tište? Je li nje skrenut fokus sa bitnih stvari u zdravstvu na to je li neko radi privatno ili radi privatno? Trebamo se tu odrediti. I jasno da treba biti cilj sutra da liječnici budu dobro plaćeni, dobro educirani, daju adekvatnu i najbolju zdravstvenu zaštitu pacijentima u javnom zdravstvenom sustavu i da ne rade paralelno u privatnom. Jer gledajte jednu stvar, ja želim živjeti u državi u kojoj svaki pacijent, svaki građanin je siguran da će ono što je najbolje za njega, najkvalitetniju zdravstvenu zaštitu, jednaku, neovisno o tome koliko je on financijski snažan, potkovan i kakva su mu materijalna, kakav je materijalni status, da će nju i dobiti. Jer meni je svejedno kada operiram koljeno nekome koji ima ne znam kakav novčanik i neko ko nema ništa. E, takvoj državi ja želim živjeti. I kad već spominjemo korupciju, država u kojoj treba biti izreka da je neko pošten kao ministar zdravstva, a ne ovakva, kad spominjete ministarstvo zdravstva, javne nabave, ljudi se hvataju za svoj novčanik da im ga neko ne ukrade. Ono. To su stvari koje treba promijeniti. Samim time će se promijeniti i mišljenje ljudi o tom javnom sustavu. Njega treba njegovati, ali on treba poslužiti. Za šta? Za produkciju jednakosti. Da svatko tamo dobije najbolju, najkvalitetniju zdravstvenu zaštitu koju je moguće pružiti u ovoj državi. A ne da imamo značajan broj ljudi koji ne želi ići u javnu ustanovu ili smatraju da će bolju uslugu dobiti u privatnom. To je poraz društva. No. Vidjet ćemo što će u tom smislu napraviti nova ministrica, no SDP za cijelu ovu situaciju krivi i upire prstom u premijera. Sljedeći tjedan, točnije čini mi se utorak, bit će ova rasprava oko opoziva premijera Plenkovića. On sam kaže da je to jedan pamfletić SDP-a. Malo se narugao, preporučuje nama novinarima da pogledamo kako je to sročeno, kaže da jedva čeka raspravu, da vam neće poći za rukom da ga opozovete, tu je podrška, snažna podrška svih koalicijskih partnera, dakle da zapravo radite opet strku bez veze. Pa dobro, Plenković će imati sigurnu poziciju sve dok tih 76 ruku u Saboru egzistencijalno ovisi o toj poziciji. I kao što u medicini za kvalitetno zdravstvo liječnik ne bi financijski trebao ovisiti o pacijentu, tako i političari ne bi egzistencijalno trebali biti vezani u svoju funkciju. Onda se taj bahati Plenković ne bi tako ponašao. Ali dok imamo situaciju u kojoj ti ljudi koji tamo sjede u Saboru, nažalost, značajan udio, je egzistencijalno vezan za svoju političku karijeru, pa slušat će oni Plenkovića, divit će mu sve dok ne padne. E, to je jedini razlog kojeg će on sada zadrža svoju premijersku funkciju. Ništa drugo.
To da je on u pravu, to da je on moralno i politički ima pravo i dalje funkcionirati i egzistirati kao premijer, nema. Ali upravo radi ovih ljudi koji svoju egzistenciju nalaze u tom saboru i na tom saborskom mandatu, on će i dalje imati tih 76 ruku u zraku. Pratit ćemo i dalje cijelu problematiku i slučaj. Hvala vam puno na današnjem gostovanju. Hvala vam, živjeli.